Ovako se Ida Gamulin još jednom predstavila osječkoj publici, a prije samog koncerta nije skrivala zadovoljstvo što je ponovno u gradu na Dravi. U Osijeku sam svirala prvi koncert nakon dobivene nagrade u Londonu. Dakle, zbog toga me posebno veže dolazak u ovaj grad i volim ove ljude, vodim Eptu već 20 godina, dakle Osijek je na neki način meni kao Zagreb. Na sinoćnjem koncertu Ida se posebno prisjetila i Borisa Papandopula i odsvirala njegov Zdengin striptiz u povodu 30. obljetnice njegove smrti. Inače, Ida Gamulin hrvatska je pijanistica svjetskog glasa, vodeće ime hrvatskog pijanizma srednje generacije, a ovim je osječkim koncertom na Ljetu kulture obilježila 35 godina umjetničkog rada. Osječko Ljeto kulture nastavlja se i večeras, no zbog upaljenog crvenog alarma, zbog visoke temperature zraka u malo izmijenjenom programu. Tako premijera predstave Močvarovci neće biti održana večeras, već sutra u Kulturnom centru u 10 i 19 sati. U petak će biti odigrana i predstava Generacija XYZ, no umjesto u 19 bit će u 20 sati i to također u Kulturnom centru. Predstava Vedrane Klepice, tri žene u režiji Roberta Raponje i izvedbi tri glumice Blanke Bart, Tatjane Bertog-Zupković i Helene Minić-Matanić bit će održana u 21.30, ali nekako je prvobitno najavljeno u Muzeju likovnih umjetnosti već u Dječjem kazalištu Branka Mihaljevića. Prema planiranom rasporedu večeras će s početkom u 21.23 sata na središnjoj pozornici u Krešimirovom parku biti odigrana predstava Vladimira Posaveca Tušeka Tesla prilagođavanje Anđela, a u kojoj će uz Tušeka zaigrati Momčilo Otašević.